tesla na kovanicama eura, kako komentirate reakciju? To je bio prijedlog nog savjetnika nezavisnog Srbije. Mislim, ne prijedlog, da, nego njihova reakcija i kako bismo mi trebali se postaviti. Tražio srpsko, dakle, kulturno pitanje. Tesla je probao manje vremena u Srbiji nego ja u Oklahoma. Tu smo nije. Dakle, krug Tesla je i sa Hrvatskom. Sa Hrvatska Tesla je krizu i ta ljubav je bila vrlo nejasna. To je doduše prijedlog mog savjetnika, bilo veliko Vučića. Vidim da dosta ljudi to prihvatilo. Ja ću vam sad reći da mislim o tome. Ako ćete su staviti na novčić od 1 centa, to ne mislim. A za ovo više, dakle, svojata Tesla, možda to nije poštovi od strane Hrvatske, Srbije još. Možda to mogu biti Ruđer Bošković, možda to mogu biti Paul Stančić. Tesla je Amerikanac. On je rođen u Hrvatskoj. Toliko su osnovno svačali u Hrvatskoj, pa i u Beču, da je pobjegao u Beču. On je kulturna i znanstvena i misaona, kognitivna baština čovječanstva. A to što je Srbija nazvala svoj aerodrom u Nikoli Tesli, Šara Kajla, koji su ga nazvali prosto ili Niste to rekli odmah iz svom savjetu? Nisam sad razmišljam, dakle, pa nije to, ja ne odlučujem. Dakle, ovo je naprosto bila jedna anketa. Evo, tu nije bilo Vržara, nije bilo Vrančića, nije bilo... Tu su recimo znanstvenici, znači, mislim, za Vržara bi sad pojavio sam. Hoćete li...